javna vatrogasna postrojba grada Bjelovara, tradicionalno u mjesecu zaštite od požara, ima dane otvorenih vrata. Ove godine, evo, 17. i 18. Dakle, svibnja imamo dane otvorenih vrata koji se održavaju prvi puta nakon 2 godine, nakon pandemije, dakle prvi puta kada su se omogućili uvjeti da možemo ugostiti naše najvjernije posjetitelje, a to su predškolska djeca, naših gradskih vrtića, isto tako i djeca iz osnovnih škola. Naravno, dani otvorenih vrata su i za sve građanstvo koje je zainteresirano i želi vidjeti, ovom prilikom može vidjeti neke od postupaka samih javne vatrogasne postrojbe, upoznati se sa tom žurnom službom, kako funkcionira, kako radi, kakvi su uvjeti rada i slično, a isto tako i dobiti informacije sve koje ih zanimaju inače o spašavanjima, o situacijama u prometu, kako mi to radimo, kako se financiramo i kako funkcioniramo. Vidjeti kako ćemo mi ugasiti nešto s vodom. Sad ću vam pokazati. Odite onda u krug. Odite tu. Vidimo se!
Znate koliko nama treba, ako neko zove da mu treba naša pomoć, nešto govori, koliko nama treba da se mi spremimo? 3 minute! To je malo dugo. Ja mislim da oni mogu prije, tako? Još, 1 minutu, ali možda mogu i brže. Sad ćemo vidjeti. Da ih ispitamo. Šta mislite, neko zvono? Ima neko zvono da je požar? Kako to ide zvono? Idemo ih mi ispitati. Ovako, ja ću vam reći. Nešto si rekao, ovdje telefon gori. Čujete? Ide provjera. Dođite ovdje. Slušaj. Požar. Imate požar postelja na adresi Odona Kućere 1, izlazi vozilo 503. Sada će se vatrogasci obući i u 1 minutu će izaći s ovim vozilom van. Ići će na požar koji će vam pokazati gdje je. Evo, gledaj šta su oni nama tamo pripremali, sad ćemo se malo počastiti. Pa ćemo se slikati. I onda se možemo slikati. Dođi tu je.